Moj je teret ogroman. Puno veći od ovog kojih se vidi. Veći od svih kila koje nosim. Gdje god dođem, osjećam poglede. Osjećam da ne pripadam. Jer ne vide mene, vide samo moju debljinu. Sada i ovdje. Sada i ovdje, moja volja veća. Moja je volja veća od mog problema. Volja da se konačno riješim svog tereta. Život na vagi. Nova sezona. Uskoro na...